U ovoj epizodi podsjetit ćemo se po jednog značajnog događanja koja su se odvila u općinama našeg kraja. Pregled započinjemo abecednim redom s površinski najvećom općinom Bistrom. Vikendi za nas svi putevi vodili su u Bistru, jer počeli su 14. dani općine Bistra. Bila je tu tijekom cijelog vikenda pregrž događanja, sporta, zabave, koncerata i naravno dobre hrane. Prošle godine tako se održala prva bistranska čušpejzijada, a tradicija se nastavlja i dalje. Ovoga puta svoje recepte iskušalo je 19 ekipa. Pripremamo seljački ričet, grah i ričet. Ideja je bila da pripremimo nešto što su naše stari bake, djedovi pripremali kada nisu znali što će. Naravno, kao što znate, nije bilo bogatstvo kao danas, nije se imalo u taj seljački čušpajz, u seljački ričet. Mogli ste staviti sve što imate doma. A gledajte, znači ako mi sad vam otkrijemo tajnu u kojoj je naša tajna čušpajza, onda bi sve ove protivničke ekipe znale i mi ne bi završili prvi kako svake godine završimo drugi. Eto. Dobro. A koje meso ste koristili? Evo ovog puta. Juneće fileke. I jel će to biti presudno za pobjedu? Jel se nadate pobjedu? Ja mislim da da, jer smo prošle godine bili drugi, a ove godine idemo još napred za jedan korak dalje. Onda se više nemamo natjecali. A umijeće pripreme čušpajza pokazali su i djelatnici općine Bistra, u čijoj ekipi bio i sam načelnik Gulić. U svakom slučaju mi moramo podržati ovu čušpajzijadu kad smo organizatori, normalno organizatori udruga kuhara iz Bistra, ali mi sigurno podržavamo, pa evo i općinari kuhaju, da pokažemo da znamo ovoga i kuhati, a ne samo evo rješavati i druge komunalne probleme. Tako da ekipa, evo, mislim da imamo zanimljivi čušpajz od Vrganja i da bude sigurno dobar. Uz dobru hranu najbolje ide kvalitetno vino. A u Bistri, zahvaljujući udruzi vinogradara Svetog Nikola Bistra, više nema mjesta za zagorski kiseliš. Na 12. izložbi bistranskih vina dodijeljena su priznanja za najbolje vinare. Imamo preko 30 izlagača, to su sve manji OPG-ovi. Svake godine imamo tradicionalno to ocjenjivanje, ove godine smo to imali znači, u mjesecu travnju. Pa najzastupljenije je normalno tu na kontinentu, pogotovo u Zagorju, graševina, imamo kraljevine, imamo rizlinge, zeleni silvanac, imamo pinoje i tako, od crnih nam je najzastupljenija frankovka, pa ima i nešto merloa, evo imamo jednog proizvođača koji ima regent. Više od 30 izlagača predstavilo je svoja vina, a među 57 uzoraka 19 je nagrađeno broncom, 22 srebrom i 16 vina dobilo je zlatnu diplomu. Titula šampiona pripala je Miroslavu Biškupecu i njegovom zelenom silvancu. Ovisi prvenstveno položaj, način na koji se tretira, način podrumarstva u podrumu na koji se način tretira vino, imamo kontrolirano vrenje, to je jedan proizvod koji sam zajedno s ocem ja konstruirao, ja sam elektrotehničar, a otac je više iz strojarske struke, pa smo jedan uređaj napravili s kojim kontroliramo vrenje, pa dobivamo tu malo više izraženije arome itd. Ali puno rada, praćenja struke, puno pitanja struke, evo imamo tu par puta godišnje kušanja vina. Nakon uživanja u najboljim vinima na red je došao i ples, pa su tako Bistrani svoje goste počastili nastupima kulturno-umjetničkih društava. Kulturno-umjetnički program je svake godine dobro posjećen, imamo puno djece ovoga, pa je to uvijek zanimljivo gledateljima pogledati i vidjeti svoju djecu kako plešu. Mi smo uvijek zadovoljni jer je program je jako lijep i publika uvijek uživa. Kut Bistra će se predstaviti tu sa našim domaćim folklorom, odnosno bistranskom svadbom. Gosti će se predstaviti isto svojim izvornim folklorom, znači turopoljski plesovi, znači plesovi općine Hercegovac, a najmlađi sa dječjim igrama i plesovima. Uz sve sekcije Kuda Bistra predstavili su se izvođači iz Palešnika kod Bjelovara,
i gradića kod Velike Gorice. Palešnik je mjesto u općini Hercegovac, Bjelovarsko-Bilogorska županija. Inače, u našem mjestu Palešniku rođen je književnik Slavko Kolar, stoga i društvo zove se po njemu tako. Inače, njegujemo folklor našeg kraja, takozvane bijele Moslavine, gdje ćete naše nošnje su bijele, iako spadamo kao pod Moslavinu, i stoga se to zove Bijela Moslavina. I plesat ćemo plesove našeg kraja. To su otvorena kola, zatvorena kola, drmeši, plesu četvorkama, tako. Općina Bistra ove godine pripremila je bogat program koji se nastavlja i sljedećeg vikenda. Pa ako vas iznenadi glasni zvuk brujanja motora, znajte da se radi o tradicionalnoj bistranskoj motorijadi i njihovom defileu motora. U novoj emisiji Našim krajem donosimo. Općina Brdovec svečanom sjednicom proslavila svoj dan. Luka ima državne prvake u robotici. Upoznajte mladu ekipu foto, film, video amatera Luka. Nova bolnica u Bistri na korak bliže realizaciji. Ministar Marić uručio državno zemljište. Marija Gorica dobila kutak za zapošljavanje. Svečana sjednica općine Brdovec bila je kruna na kraju slavlja povodom Dana općine. Uz svečan program koncert Đanija Stipanićeve i Antonele Malis dodijeljene su i tri povelje za životno djelo. Nagrada mi znači veliko priznanje da ipak se netko sjetio da sam ja svojim radom pridonio našoj općini i općenito našoj Hrvatskoj dosta zahtjevne rezultate. Bavimo se metalima, to je poluproizvodima od metala iz kojih uvijek treba nešto napraviti. Čelik, bakar, aluminij, sve ono koje trebamo svaki dan oko sebe. To, a nagrada mi znači, gledajte, nagrada je uvijek obaveza. Drago mi je da su se sjedili, a što ću još više moći pridonijeti, to je pitanje. Danas je za mene veliki dan, prije svega zato što čovjek kad se angažira, kad radi nešto, onda to ne radi da bi dobio nagradu. Međutim, kad netko prepozna taj rad koji je uložen kroz dugi niz godina, onda je to sasvim sigurno nešto što čovjeka izuzetno dira i veseli. Ono što mene posebno raduje je činjenica da ovo visoko priznanje dobijam upravo ovdje u Drenju, zato što sam ja iz Drenja. Načelnik Alen Prelec u Brdovcu je pokrenuo tradiciju netipičnih svečanih sjednica, pa umjesto previše govorancije svoje goste radije počasti koncertom. Nemamo klasičnu svečanu sjednicu, nego imamo jedan svečani koncert uz malo obraćanje, malo pričanja, jedan mali filmić i ovaj puta je u fokusu ljudi. Ljudi, oni koji su u stvari živjeli ovdje, oni koji su zaslužni za sve ono što smo postigli u godinu dana, jasno da materijalno ponosimo se i cestama, i nogostupima, i školama, i vrtićima, ali mislim da ono najvažnije je da ljudi koji sve to konzumiraju na neki način i sretna i zadovoljna lica. To nam je u fokusu, tada danas nećemo pričati o onim materijalnim stvarima, nego o ljudima koji su zaslužni za dobar i, ja bih rekao, suživot u općini Brdovec i kvalitetan život. A za kvalitetniji život potrebna su i ulaganja u brojne projekte. Od projekata ide LED rasvjeta. Ide LED rasvjeta, ona je u stvari krenula već. Nogostup uz glavnu državnu cestu i cestu se treba napraviti tek za godinu dana, ali one su krenuli. Završetak je Pavla Belohana Anićeva. Još nekih manjih projekata. Imamo igralište uz dječje vrtić u Laduću. Završava se, ali moramo biti oprezni sa sađanjem zelenila jer je vruće. Bojimo se da to, evo, da bi to preživjeli ovo vruće dane i ljeto. Ali evo, svega pomalo. Ali ja bih rekao, današnji dan ništa materijalno, nego dobra volja, veselje i zadovoljstvo. Nakon sportskih druženja, koncerata, predstava, pjesme i plesa i naravno dobre hrane, zamještan je organizirani izlet na Kornate, koji se zbog lošeg vremena odgodio 1. svibnja. Tako su Brdovčani nakon Dana općine i Župe Svetog Vida otišli i na zasluženi odmor.
U sklopu manifestacije Kak su brali naši stari, vesela povorka obišla je konjskim zapregama velik dio općina Brdovec, Marija Gorica i Dubravica. Sve je na kraju okončano berbom na imanju Dragutina Stiperskog u Pologima. To nema cijene za to kad dođete tu, kad pogledate ove bregove, kad se opustite, tu popijete kavicu, to nema jednostavno cijene. A muka koja je, onda zaboravite na sve koje ste dali znoj u svojem vinogradu. A kako izgleda rad u vinogradu, našem izvjestitelju Medi pokazala je Barica Horvat iz udruge Bobovljanke. Morate imati škare. To imam, to su mi dali. Tako je, i lijepo morate... Imate neke lepše. Uredno, evo, mama moje. Gle, moje pune novci. Pune para, pa ne možeš vjerovati. Morate uredno odrezati grost. Uredno znači da se ja kaj umijem prije ili ne? Ne, uredno da ga ne budete zdrobili, da ne curi mošt. Dajte vi, ja uopće ne znam gdje počne. Evo ovako. Vidite, tu se drži žica. Znači, žicu ne sem rezati? Žicu ne može. Dobro. Evo ga. To je to? To je to. To je sve. Dajte još jedan, pa nisam dobro gledati. Evo ovako. Evo tako. A vi ste imali lakši? Tako. Ne, nisam imala lakše. Koji vi? Ajde. Meni su svi spojeni u jedan. Ću vam pomoći dignuti? Pa joj, nije mi, kaj meni 50 kila. Ma joj. To je to. Svaka čast. E, sad mi budete pokazali gore. Ajde. Kuš, furam brentu. Znači, sad sam brentač. Kako se zove ovi kad nosi u brente? Brentači. Brentač, evo. Znači, sad sam ja službeni brentač. To uopće nije teško. I kaj sad nutra? Si vidjel? Berba je tek prvi dio posla, jer onaj najvažniji tek slijedi. Berba, obrada u podrumu, taloženje, pričekati dok počne kipit, održavati kontrolu nad njim kipa i nakon toga kad se smiri ide na pretakanje, filtriranje, čišćenje, čeka da prirodno on sam odradi. Pravo vino ćemo tek početi tu pit u prvom, drugom mjesecu kad posle vince. Tako smo i lani. Tako je. Na samu manifestaciju svi zainteresirani mogli su se dovesti konjskim zapregama, a našeg Medu provezao je konjar iz Velike Gorice. Danas smo došli malo u goste kod na poziv svog prijatelja Davora. Suše ovoga, on me organizirao da tu dođem s kobilama voziti. Danas sam prvi puta inače na ovoj manifestaciji, ali jako je dobro organizirano što se tiče posjetitelja, što se tiče ljudi, općeniti dojam, jako je ovoga dobro, evo nema se šta reći stvarno. Sad si, dobro, znam da si već vozio prije, ali ipak je, da li je razlika između Turopolja, one ravnice i ovih zagorskih brega? Pa nije, znate šta, konji su dobro utrenirani, ovoga stvarno slušajne riječi, to ovdje moraju biti stvarno konji utrenirani 100%, tako da evo, ja sam, nemam problema stvarno sa konjima svojima, eto. Ja imam jako velikog prijatelja iz Velike Gorice. I on ima divne kobile kad se vozi s njima. Ne, pa to što gledam, evo gledamo, 4 sata već ritica od kobila. Mislim, dalje znate sami. Pa onda da i on pokaže kakve kobile ima u našem kraju, da vidi kakve su naše tu ceste, malo zaribane i tak dalje, malo su bregi. Lako je tamo Turopolj, sam ravno. A da, i... samo ravno, da. Tu kakva grabica, ali to je sve. Evo, ali dobro se snašao. Koliko smo prešli već kilometri danas? Pa mislim da smo prešli već jedno... 10 sigurno, znači nismo i više. Cure nisu umorne ni malo? Nisu, nema one konde. To moj prijatelj trenira tako da su one u kondiciji, evo one su suhe, nisu ni znojne i dalje piću. U sklopu ove manifestacije općina Dubravica prigodno je otvorila i novi vinski put. Pa ovo je poseban gušt, evo ovakva berba, 8. po redu, tradicionalna. Danas imamo i otvorenje vinskog puta što smo posebno ponosni. Zato je ova berba danas i specifična i evo, mislim da će biti sadržajna. Veselimo se, evo, sad još malo pričekamo uzvanike, prerežemo vrpcu, idemo gore na kod kleti gospodina Dragutina Stiperski, tamo ćemo naravno se proveseliti. Dakle, i prije toga imamo gore i branje grožđa, prezentaciju kako se to nekad radilo. Manifestaciju je posjetila i dobitnica Emija za dokumentarac Wow Croatia, Ashley Colburn, koja snima promo video za Zagrebačku županiju. Bila sam u svaki, ne znam, festival ili event cijelu županije i da, bila moj prvi put u Dubravici,
U Dubrovici, je točno, da. Ali kada rekla sam ja ću biti danas u Dubrovica, ljudi misle da bila sam pekar. Ashley i ostali posjetitelji u Dubrovici su mogli uživati u sve kvalitetnijim zagorskim vinima. Ema onoga, kako su prije rekli, zagorskog kišeliša, tako ovo ono. Kvaliteta vina su jako dobra, vidi se i po našim manifestacijama koje imamo za Uskrs, ocjenjivanje i to. I nema više, ne isplati se raditi loše kad imamo zdravoga, dobroga i prirodnoga. I možete se podičiti sa svim našim tu dečkima koji imaju vinograde, da imaju i kvalitetu i održavaju to. Iako je ovo za vinare bila nezahvalna godina, kad se sve uzme u obzir, naš domaćin ne može biti nezadovoljan. Mislim, znaju i moji prijatelji i vinogradari da je bila godina kakva je bila ubitačna za nas vinogradare. Neko je imao sreće, neko nije, pa je pošpricao, pa ga je kiša ili je jedan dan zakasnio, nije imao vremena i to se rezultiralo u berbi. Da li ste vi zadovoljni? Ja sam, da budem iskren, prezadovoljan i prepunje. Ne? Zakon. Da. Cjelokupnim prikazom berbe kako je izgledala nekad, želi se spasiti od zaborava načina koji su brali naši stari, te ovom kraju pružiti turističku ponudu dostojnu njegovih ljepota. Jako veliku stvar. Dane, čestitam. U nastavku pogledajte kako su se zabavili natjecatelji na drugim kuburaškim igrama udruge Tri kralja iz Kraljevog vrha. Dvorac Oršić u Bistri nakon dugog vremena otvorio svoja vrata posjetiteljima. Otkrite kako je protekla vatrogasna vježba vatrogasne zajednice općine Dubravica. Osnovna škola Šenkovec obilježila Međunarodni dan nenasilja. Da kuburaši ne pucaju samo iz kubura, otkrili smo na drugim kuburaškim igrama udruge Tri kralja. Svoje vještine pokazali su i u mnogim starim zaboravljenim igrama. To su kao starije igre, imamo recimo gađanje spračke, luk iz tijela, bacanje potkove, vučenje štrika, alka u tačkama i tak, 7 igara. Kuhanje kotlovine. Dobili smo ideju, pošto svi održavaju naša kuburaška društva, pretežno održavaju kuburijadu. Znači, to je druženje i pucanje. Mi smo ismislili da bude kao kuburaško sportske igre. Tako smo došli na ideju i sad ove godine smo malo proširili to na nivou općine. Pozvali smo društva iz općine i društva kuburaša. Danas se održavaju druge kuburaške igre. Ove godine su se tu uključile i naše udruge, stoga nam je evo izuzetno drago da imamo čim više natjecatelja. Za općinu jako je to znači jako puno, znači na taj način promoviramo svoju općinu diljem Zagrebačke županije. Drago nam je da su se evo ga uključile djeca iz dječjeg vrtića Bambi u Jakolju, tako da je evo manifestacija će biti onako kako treba. Ukupno je sudjelovalo 30 kuburaških društava i udruga s područja općine Jakovlje koji su se veoma dobro zabavili. Mislim da je ovo jedan ispravan put da se pokaže malo ono društva, da ipak nešto još postoji tu u Hrvatskoj. Super, dobro, lijepo organizirano, da paći, treba ovak nešto organizirati, pogotovo u manjim sredinama, da se ljudi podruže, da se upoznaju i tako. Ove godine imamo 30 društva nam se odazvalo, s tim da, pošto je tu i općina, zato imamo malo više društva. Očekivanja su bitne da se zabavimo, da nam bude dobro vrijeme, da sve prođe u najboljem redu. Nakon igara, proglašenja pobjednika, imamo feštu i to je to. To je sad u ingerenciji kuburaškog društva, mi smo tu da im pomognemo u svakom slučaju, ali vidim koliko se oni trude, da će to i svake godine znači, biti sve više i posjetitelja, ali i natjecatelja. Velika borba vodila se na natjecanju u kuhanju kotlovine, za koje se svatko pripremao na svoj način. Pripreme su bile u kafiću, ispod stola imaju druge pripreme i mislim da je to jedan od recepata koje bude, a i ostalo iskustvo. Mislimo da bismo dobili prvu nagradu. Koji je vaš taj možda tajni recept nekakvi?
Pa nema tajni recepti. Dobro mjesto, dobro društvo i to je volja za kuhanje, to je najbolji recept za sve. Prvo se mora marinada rastopiti, da pusti sve svoje sokove. I onda na kraju ide meso koje se ne smije zapeći. Prvo se raskuha i onda se stavi sa strane i dobije boju i to je to. Znači ja pravim pravu izbornu kotlovinu, a ne roštilj. Evo, to je to. Ja mislim da je to za pobjedu. Što se tiče mene, važno je pobijediti, ne učestvovati. Zdravim se. Sudeći po dojmovima i posjećenosti, kuburaške igre udruge Tri kralja polako postaju tradicionalna manifestacija koja će se još godinama održavati u općini Jakovlje. Već tradicionalno, u čast zaštitnika njihove župe Svetog Roka, općina Luka organizira biciklijadu koja prolazi velikim dijelom Zaprešićkog kraja. Ruta je tradicionalna prema Pođunđeku, Kupljeno, Pojatno, Bistra, Jakovlje i Luka. Cirka neke 20 km, mislim da bi svi to mogli proći bez nekakvih problema. Pretpostavili smo da su ljudi bili dosta na godišnjem, pa su se dosta tovili i mislim da je da se malo sad rekreiraju i da koji dekagram izgube. Mada smo se mi potrudili da svi sudionici biciklijade u šatoru koji imamo danas na večer druženje uz muziku i specijalitete, dobit će svako bon gdje može iskoristiti za sok ili pivu i ćevape ili nešto slično. Evo što nas čeka na večer u šatoru? U šatoru bude tradicionalna muzika i lijepo druženje. Pored bonova za hranu i piće, biciklistima su osigurane i nagrade za najmlađeg i najstarijeg sudionika. Najstariji sudionik na pragu 9. desetljeća života bio je Josip Trajković. Svaki dan vozim bicikl i vježbam malo, evo. I nabijam kondiciju, ne? Koliko toliko, ja? Koliko mogu. Što kažete na ovu inicijativu, na ovu biciklijadu, vam drago? Ovo je dobro, ovo je super, ok. Drago mi je da se mogu pridružiti i da vidim našu omladinu, mlade da se baviju, da se ne gledaju doma, tipkaju, da vozi malo bicikla. Super mi je, inače baš ne bicikliram kad mi se da, kad je ovako lijepo vrijeme. Evo danas je baš dan za to. Evo reci, što misliš o ovoj bicikladi? Misliš da ćete se dobro provesti? Evo 20 km, hoćete uspjeti? Je li to puno? Malo? Ma nije to puno, već smo imali tu rutu, već sam bila na toj bicikladi. Nije to puno, ok. Prekinula sam ljetovanje na moru da bih danas sudjelovala ovdje. Pa bit će zahtjevno, ipak ja imam 56 godina, ali nadam se da ću izdržati i neću klonuti duhom. Danas se slavi Sveti Rok, evo možda nešto... Sveti Rok, pa u njegovo ime sad ja i vozim ovu utrku jer on je ovdje. On je sad u Dubrovniku, šaljem mu pozdrave i čestitke za imendan. Većina sudionika i inače se bavi sportom, dok je neke ova biciklijada ponukala da se njim češće počnu baviti. Biciklirate li vi inače? Da, već dosta dugo. Vidi se po meni da sam vrlo čest gost na biciklu, a nadam se da ću biti još češći od sad. Ako je čovjek donekle zdrav, nek se kreće, nek ide van, nek hoda, nek ovo ono, ne? I proba malo voziti, jel? Ko može, ne? Mislim, to. E, to je to. Pa možda ne nužno bicikliranjem, ali sportom u svakom slučaju. Ja inače i dolazim iz sportske obitelji, moja se djeca sva bave sportom, podržavam svaki sport, a u ovo posljednje vrijeme se ja bavim biciklizmom i plivanjem iz zdravstvenih razloga. Dakle, preporučila bih ga svima koji se osjećaju dovoljno zdravima, jer biciklizam je zahtjevan sport. To su, naravno, i zglobovi trebaju biti zdravi, i tlak, ali mislim da, svi bi se trebali baviti sportom, a tko može biciklirati, nek nam se pridruži. Danas, sljedeći put, bilo kada. Nakon biciklijade, rokovska fešta se u šatoru u centru Luke nastavila dugo u noć. Tko god se protekli vikend našao na Marijagoričkom trgu, mogao je kušati mnoga jela koja su na meniju imale i naše bake. U ponudi imamo slane i slatke štrudle od sira, od jabuka, zapečene štrukle od sira, zatim imamo i mesnatu ponudu, kestene,
tako, znači krpice sa zeljem, kotleti, kobase i standardno. I dobre volje. Manifestacija se odvija vrlo dobro, Udruga vinogradara je tu da ponudimo cijelu ovu žitelj koja nas je došla posjetiti sa dobrom kapljicom, znači imamo vino koje je uz hranu i sve, imamo mošt koji ide uz kestene, ljudi ga mogu konzumirati u dobrim količinama, nije nešto prejako, jako odlične kvalitete, ali je da se može popiti. S druge strane, eto, male ruke su se složile, kao i svih godina, ima nas ovdje oko 20 koji smo vrlo, vrlo aktivni, od samog štanda vinogradara gdje imamo naše vino na prodaj i sve. Isto tako radimo gurmanski dio, znači kompletna priprema kotleta i kobasica ide od članova udruge, znači mi smo ti koji smo uskočili u taj dio da pomognemo i s te strane tu kod Zipke, da sve to bude kao i prijašnjih godina vrlo dobro, vrlo dobro odrađeno. 11. štruklijada, štrudlijada i kestenijada u Mariji Gorici bila je izrazito dobro posjećena. Mislim da se traži mjesto više i ovoga. I mi smo se svi potrudili da bi ljudima bilo ugodnije. Evo, imamo 9 kočija koje obilaze sva naša mjesta. Znači imamo 10 mjesta, nije Marija Gorica samo Marija Gorica ispred crkve, nego imamo 10 mjesta koje pripadaju Mariji Gorici. I pokušali smo da uz pomoć kočija sve ljude dođu do središta Marije Gorice na događanje. Također je tu Vlakić turistički, gdje smo najviše oduševili naše klince. Nek se voze, evo to je sve besplatno, nismo nikakve naknade tražili i ja vjerujem da će svi biti zadovoljni. Također, evo sad slijedi ocjenjivanje dolje, ima 50 vrsta za ocijeniti štrukljov, štrudle slatke i slane, pa ćemo vidjeti rezultate, ali mislim da su svi pobjednici koji su došli u Mariju Goricu da bi se danas svi skupa malo podružili, zaboravili na brige i da bi nam bilo lijepo i ugodno. Super je, poklicala me je vaša županija, vi su vina balon, ki so od nas od Bizeljskega. Super je, fino smo se najeli, fino kapljico popili, super je. Rajši imam slane kot sladke, delo je pojitek, slane in sladke. Slani so boljši. Toplo je, tako da veliko je ljudi, se to je super, ne? Pa če dalje, mislim, upam da jih bo še več do večera. Iz godine u godinu sve smo veći, sve se više širimo, sve je veći pritisak na nas. I evo, ali unatoč tomu svemu mi smo spremni da ovo danas odradimo dobro, pripremili smo se što se tiče i gastro ponude i sve, znači sa svih strana nema da nam čega može nedostati. Najmanje vina, jer ako toga fali, onda kakvi smo vinari, tako da sve ćemo dotočiti. Započeli smo s početnom količinom nekom 200 litara danas i vjerujem da ćemo to morati i dopuniti kak se žitelji okupljaju i sve. Evo, dolaze nam, znači prvo su bili tu i naši sve prisutni, pošto je od početka krene sa manifestacijom, malo sa djecom, vrtić i ovo ono, pa je tu puno roditelja, ali evo sad se širi područje, već prema Zaprešiću i dalje, grad Zagreb, vidimo da ljudi dolaze sa strane, goste koje smo pozvali, tako da evo, prekrasno nam je vrijeme, očekujemo danas da ćemo do u mrak biti ovdje i da će biti prekrasno ovo sve danas završeno. Štrukle i štrudle su oduvijek bile jedan od glavnih načina prehrane ovdašnjeg stanovništva. To je nekad bilo, mi smo znali reći, moja mama, prosti kolač. Zašto? Jednostavni kolač, najjeftiniji kolač, jer se žito se sijalo, brašna je bilo doma. U voćnjaku su se nabrale jabuke, malo se naribalo i ispekla se ta štrudla od jabuka. Također su se ljudi hranili, svaka onda kućica imala jednu kravu, dvije, sira je bilo, vrhnje je bilo i za čas se napravila jedna ovoga opet štrudla gdje bi se obitelj prehranila. Bila je mnogobrojna obitelj i onda nije bilo tak mogućnosti da boš ti svaki dan i svaku nedjelju imao meso. Tako da je od tog dijela ja pamtim tu štrudlu, evo, a sad je to, diglo se na visoki nivo, sad je to specijalitet, evo ga, ja bi se usudila reći općenito svih restorana, štrudla je slatka i slana. Pored gastronomske i turističke ponude, posjetitelji su cijeli dan mogli uživati i u bogatom kulturno-umjetničkom programu.
I dok se danas sve manje ljudi u Hrvatskoj bavi poljoprivredom, a da ne govorimo tek o broju mladih koji svoju budućnost vide u nekoj od njezinih grana, u općini Pušća troje mladih OPG-ovaca pokazalo je kako ipak nije sve tako crno, nego dapače oni su napravili vrhunske proizvode. Osvojio sam šampione za špek, znači proizvodimo iz hobija, proizvodimo od domaćih svinja, zrelih, klasična proizvodnja na tradicionalni domaći način. Moja obitelj se bavi 28 godina proizvodnjom vina, ja sam uz oca nastavio posao. Ok, prvo vino, već odmah šampion. Pa nije, prvo godinama se natječemo, a evo, u zadnjih 10 godina prvo šampionsko. Na ovom natjecanju mi sudjelujemo od samog početka, već znači 10 godina. Ove godine smo bili na tri natjecanja smo uspjeli odnijest šampionsku titulu. Znači, na ovom natjecanju u Pušći, ove godine isto smo prvi put šampioni, uvijek smo bili negdje kod samog vrha, zlato uvijek. Svake godine smo mijenjali neke stvari, ove godine smo poslušali malo savjete drugih, malo smo eksperimentirali ja i tata sami. Evo, trud se splatio, dokazalo se da se može, evo, prve godine šampioni. Načelnica općine vrlo je zadovoljna ovogodišnjim odazivom na 13. Pušćansku salamijadu i špekijadu i 18. vinologiju Zaprešićkog kraja, kao i na veliki broj nagrađenih proizvoda. A sada večeras imamo i tradicionalno pušćansku salamijadu i špekijadu i vinologiju. Moram reći da je ovo već 13. godina za redom da obilježavamo manifestaciju pušćanske salame, a 18. godinu za redom vinologije. Prije 13 godina smo krenuli zajedno sa udrugom Trilikom da uveličamo ovu manifestaciju i jako smo zadovoljni da zajednički surađujemo. Ove godine smo posebno ponosni jer se prijavilo puno proizvođača salame. Ove godine imamo ocijenjeno 63 salame i špeka i ocjenjivački sud će reći svoje, imamo dosta zlata, što znači da je bilo i dobri salama i dobroga vina. U sklopu manifestacije svima nagrađenima dodijeljena su priznanja i diplome.